Večeras je otvaranje izložbe Dobar dan i snoviđenja Vladimira Tomića Moska i time se zapravo otvara festival Rijeka murala, koji je na neki način počeo još u veljači kad su Mosk i Jadranka Lacković Oho Mađiko oslikali ogromni mural na zapadnom pročelju Iveksa. Kako se dogodila cijela situacija sa koronom, kako nije bilo moguće raditi programe unutar Europske prijestolnice kulture, festival koji je bio planiran za 7. mjesec smo sad malo smanjili u formatu, tako da će iduće 4 dana se oslikavati 4 različita murala u Vodovodnoj i Ružićevoj ulici, ali to nije sve. Za rujan nas već očekuje nastavak tog festivala sa još više murala u Rijeci. Tijekom festivala sad u srpnju, osim oslikavanja murala i izložbe Vladimira Tomića, u subotu imamo i tribinu o vizualnoj umjetnosti u javnom prostoru. Kako cijeli festival orijentiran muralima i grafitima, želja nam je postaviti neko ključno pitanje kako se muralisti i grafiteri odnose prema površinama, kako shvaćaju svoju umjetnost i umjetnički izričaj, ali isto tako vidjeti koja je druga perspektiva, kako sve javnost gleda na murale i na grafite, odnosno postoji li tu neka perspektiva za neke nove suradnje, neka nova rješenja kako vizualna umjetnost ukrašava javni prostor, ali isto poboljšava kvalitetu života. Ja sam Vladimir Tomić, crtam grafite već jedno 20 nešto godina pod pseudonimom Mosk, a večeras je ovdje moja prva samostalna izložba. Nešto nema veze s grafitima. Serija od 10 crteža napravljenih kemijskom olovkom, crnom kemijskom olovkom. Kako je počela ova korona i covid situacija, cure i ja smo odlučili da će na najbolje utočište pred nepoznatom opasnosti biti u njenom rodnom Šibeniku. I tako smo pokrcali stvari u auto, uzeli ono što smo smatrali potrebno u tom trenutku, ugurao sam i jedan blok papira i 10 crnih kemijskih koji su inače omiljeni alat za crtanje. I bez razmišljanja počeo sam crtati samo, što mi se uskoro pretvorilo u meditaciju. Kasnije sam prepoznao da je riječ o nekim arhitektonskim građevinama smještenih u pustoši s nekoliko malih protagonista. Evo, otprilike tako. Ako me korona nešto naučila je to da ne treba stvarati planove i držati se njih čvrsto. Tako da sam oprezan u tome i odgađam to, djelujem recimo dana do dan su mi planovi. Sve što se dogodi i ostvari taj dan, to je već dobar uspjeh. Tako da vidjet ćemo. Planovi su da na jesen krene nastavak ovog festivala Rijeka murala koji počinje ovaj vikend, ako okolnosti budu na našoj strani naravno.